U večerašnjem dnevniku donosimo. Odsjek za kroatistiku Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci jučer je profesorici emeritus dr. Katici Ivanišević povodom njenog 81. rođendana darovao zborniku Čast Katice Ivanišević, čija je glavna urednica dekanica Filozofskog fakulteta profesorica dr. Ines Srdoć-Konestra. Domaćin predstavljanja rektor profesor dr. Pero Lučin naglasio je da je riječ o knjizi koja predstavlja znak poštovanja prema svemu što je slavljenica radila. Na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci osnovana je udruga Međimurskog studenta, a trebala bi se baviti promocijom Međimurske županije u gradu Rijeci i Primorsko-goranskoj županiji. Nogometaši Rijeke krenuli su s pripremama za drugi dio sezone. Predstavljena su i nova igračka pojačanja kao i ambicije do kraja prvenstva. Cilj je pobjeđivati i preuzeti prvo mjesto na ljestvici. I do kraja dana vrijeme bez promjene, pretežno vedro. Temperature zraka uvečer 13 i tijekom noći do 10 stupnjeva. Srijeda u prvom dijelu dana promjenjivo oblačna, uz mogućnost za slabu kišu. Najviše dnevne vrijednosti temperature zraka do 15, uvečer 8, a tijekom noći neće prelaziti 6 stupnjeva. Odsjek za kroatistiku Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci jučer je profesorici emeritus doktorici Katici Ivanišević povodom njenog 81. rođendana darovao zborniku Čast Katice Ivanišević, čija je glavna urednica dekanica Filozofskog fakulteta profesorica dr. Ines Srdoć-Konestra. Jedinstven zbornik koji uz znanstvene radove objedinjuje i životopis bivše rektorice Riječkog sveučilišta predstavljen je sinoć u rektoratu. Ja nisam ni mislila da će do ovoga doći. Čovjek kad radi, naprosto radi. I 20 godina sam bila u upravljačkim strukturama, što na pedagoškom pa filozofskom fakultetu, pa ovdje u rektoratu, rektorica, pa onda prva žena predsjednica. I tako jedno za drugim se je nizalo i sad sam u penziji. Ali naprosto su se stvari događale same od sebe. Ja ni ne znam zašto se to sve ne dogodilo, da vam pravo kažem, a ja sam uvijek radila i to puno radila i mislim da je rad jedino i vrijedan svega. Kakav je osjećaj biti u penziji? Pa ja i ne znam da sam u penziji, osim što sam rasterećena od obveza, ja isto radim. I dalje dok možem, dok mi glava funkcionira, noge ne funkcioniraju, ali dok mi glava funkcionira, ja ću raditi. Slavljenici je rođendan čestitao i rektor Sveučilišta u Rijeci, profesor dr. Pero Lučin. Meni je zadovoljstvo što smo imali priliku ovo organizirati na našem rektoratu i to na 81. rođendan naše drage profesorice. Kad bar meni netko napravio monografiju za 81. rođendan. Čestitam svima koji su si dali truda. Ja mislim da je to jedan znak poštovanja prema svemu onome što ste radili. Bili ste prva rektorica, žena rektorica Riječkog sveučilišta, ali prva je žena rektorica u Hrvatskoj. To je bilo doba kad žene baš nisu tako često i lako postajale rektori, koliko se sjećam, bili ste druga rektorica u Europi, tako da otvorili ste vrata, probijali ste led u to doba. Bili ste rektorica u teškim vremenima, rektorica kada je naše sveučilište imalo svega 15 godina. Dakle, bila je još mlado, nedovoljno ojačalo, nedovoljno zrelo, kada se trebalo za puno toga izboriti i to još u doba Domovinskog rata. A tada okolnosti baš i nisu bile naklonjene znanosti, podsjetio je rektor Lučin. Bili ste u doba kada je donesen, u stvari počeli ste kada je donesen onaj naš prvi zakon o znanosti i visokom obrazovanju 1993. drugi je bio 2003. treći 2013. sljedeći valjda 2023. u biti zakon kada koji je zahtijevao velike promjene na sveučilištu i gdje su se počeli graditi temelji modernih sveučilišta u Hrvatskoj, gdje je puno toga trebalo mijenjati i znam da nije bilo lako, nije bilo lako ni vama, nije lako ni nama sada. Izborili ste se da ova zgrada postane rektorat sveučilišta i koliko se sjećam, htjeli ste da ova zgrada bude mjesto gdje caruje duh znanstvene misli i duh znanja na dobrobit naše grade, naše kraja, naše domovine. I ja mislim, to je bila vaša želja,
Ja mislim da je vaša želja u potpunosti ispunjena. Ova zgrada je mjesto gdje se koncentrira znanstvena misao našeg kraja i gdje se u biti koncentrira vizija naše budućnosti, budućnosti našeg grada i cijelog našeg kraja. Katica Ivanišević uzor je mnogim generacijama i studenata, ali i profesora. Profesorica Ivanišević je žena kojom se stvarno ponosimo. Rektorica prva Riječkog sveučilišta, Hrvatskih sveučilišta, druga rektorica u Europi u svoje vrijeme, žena sa tako bogatim životom, društvenim, političkim, javnim djelovanjem, da stvarno nam je čast i zadovoljstvo da smo mogli nazočiti večeras ovoj proslavi njezinog rođendana i toj proslavi života i zahvaliti joj se na svemu gdje su nam se životi s njome susreli u vrlo, vrlo bogatoj povijesti. Kakav je vaš kontakt sa profesoricom? Kako ste se vi sa njom prvi puta? Pa ja sam bila i studentica Filozofskog fakulteta, budući sam studirala matematiku i fiziku, u to doba je to bio Pedagoški i Filozofski fakultet, tako da smo zapravo i radile na istoj instituciji neko vrijeme. Meni je ona uzor onako majčinski od kad valjda sam studirala, a poslije smo se puno družile i zbog književnosti, budući da pišem i uređujem knjige, imala sam čast da mi je bila i promotorica jedne od mojih zbirki, tako da smo se družile, kako što sam i danas rekla, oko našeg zajedničkog materinjeg jezika za ika od srca. Sve zanimljivije i atraktivnije mjesto za studiranje mladim Međimurcima postaje Rijeka, stoga ne čudi da ih je na sveučilištu u Rijeci oko 700. Upravo je iz tog razloga osnovana i nova udruga međimurskih studenata, druga takvog tipa u zemlji nakon Zagreba, koja će promovirati turističke, gastronomske i druge sadržaje županije Međimurske u Rijeci i okolici. Udruga bi se trebala baviti prvenstveno promocijom Međimurske županije u Rijeci, u gradu Rijeci, isto tako i Primorsko-goranskoj županiji. Isto tako i promocijom Primorsko-goranske županije sveučilišta u Rijeci u Međimurskoj županiji. Znači, smatramo se nekom poveznicom između dviju županija koje i ovako imaju dobar prijateljski odnos, ali zašto ne taj odnos temeljiti na studentima koji su, ajmo reći, temelj društva, ali bar trebali postati temelj društva u današnjem društvu znanja koji država pokušava. Koliko vas ima Međimuraca ovdje na ovom fakultetu ili općenito na sveučilištu u Rijeci? S točnim brojkama sad trenutno ne baratam, ali ovako od prilike reći 500-500 studenta u Rijeci ima sigurno, to ovako mogu reći okvirno s obzirom prema broju buseva koji voze iz Čakovca prema Rijeci, isto tako prema organizaciji Međimurski fešta, dakle, koje se održavaju jednom godišnje, znači to smo radili ovako čisto iz zezancije neke, ali dobro ispalo i vidjelo se da su ljudi došli i da bilo pristojno. Udruga već nekoliko godina uspješno promiče interese studenata, organizira brojne manifestacije i njeguje tradicionalne običaje rodnog kraja sa svojih 60-70 članova. U Maloj vijećnici Ekonomskog fakulteta u Rijeci tako je održana i osnivačka skupština. Primorsko-goranska i Međimurska županija već tradicionalno imaju dobru suradnju u povezivanju plave i zelene Hrvatske i zapravo je ovo samo jedan dobar nastavak. Drago mi je da se on dešava u području obrazovanja. Ovo je odgovornost jedne županije prema više od 500 studenata koji iz Međimurske županije studiraju na sveučilištima na području grada Rijeke i meni je drago da je inicijativa potekla od samih studenata da se organiziraju u udrugu, da zajedno su solidarni jedni prema drugima, da se međusobno pomažu i naravno da će u tom kontekstu Međimurska županija dati punu potporu. Mi već danas na području naše županije imamo niz mjera kojima potičemo i razvoj obrazovanja, a posebice razvoj visokog obrazovanja, samog napredovanja, dakle od besplatnog prijevoza za srednjoškolce, besplatnih udžbenika za sve osnovno školce, studentima dajemo jednokratne godišnje potpore i ovo je samo još jedna od mjera gdje ćemo poticati studente na području Rijeke, ali i ostalih hrvatskih gradova gdje god oni studiraju, gdje se organiziraju, da doista promoviraju svoj kraj, ali da imaju jednu snažnu motivaciju za nastavkom obrazovanja, da ostanu ovdje, u ovoj županiji, u ovoj zemlji, da rade ovdje, stvaraju nove vrijednosti, da budu jedna svjetla budućnost Hrvatske. Župan Posavec sastao se tijekom boravka na Ekonomskom fakultetu sveučilišta u Rijeci i sa dekanom tog fakulteta. Meni je posebno drago da je ovo događanje, ova osnivačka skupština na Ekonomskom fakultetu u Rijeci. Mi imamo zaista prilično veliki broj studenata koji dolaze iz Međimurske županije, to nam je drago jer to znači da su oni
prepoznali i naše sveučilište i naš ekonomski fakultet kao jednu prestižnu instituciju. Zaobišli su Zagreb, došli su u Rijeku, a to govori puno samo za sebe. Mi njima pružamo veliku potporu, naravno u okviru naših mogućnosti, i mislim da je ovo vrlo dobro i za oba dvije županije, i mi ćemo danas isto tako razgovarati o mogućoj suradnji Ekonomskog fakulteta sa Međimurskom županijom, i zato je pored razloga ove skupštine župan i došao ovdje da poprati sva ova događanja i da naravno iskoristimo onda priliku da vidimo mogućnosti zajedničke suradnje. A ta će se suradnja u sljedećem razdoblju podignuti na još višu razinu. Mi smo se danas, nas u stvari povezali naši studenti. To su naši zajednički studenti, i mislim da je to vrlo dobra inicijativa, i mi ćemo tu inicijativu iskoristiti i vidjet ćemo, napravit ćemo jedan program, razgovarat ćemo o tome što mi možemo zajednički napraviti jedni sa drugim. Mislim da je to, da imamo puno dodirnih točaka i razvoj gospodarstva i sustav obrazovanja i mogućnost obrazovanja i u Međimurskoj županiji, i vidjeti i prenijeti iskustva koja mi imamo i iskoristiti priliku koju nam oni daju tamo. A naravno i iskoristiti njihova znanja koje imaju oni, i vidite da oni imaju određene potpore za svoje studente, i pokušati njihova iskustva primijeniti kod nas. Josip Brezovec vratio se u Hrvatski nogometni klub Rijeka. Povratak s posudbe i specije potez je kojega su svi zdušno pozdravili. Josip je navijačima, simpatizerima i svima koji prate klub u pamćenju ostao kao beskompromisan borac na terenu. Igrač za kojeg nema izgubljene lopte i koji će sigurno biti od velikog značaja u nastavku sezone. Pa sigurno ne trebam govoriti o osjećajima, jer zbog osjećaja sam se vratio. Imali smo i tu ponudu za seriju, kako je direktor rekao, i svi zajedno kad smo se našli, kad smo mi rekli šta se očekuje, odlučili smo da se vratim. I ja sam zbog toga jako sretan, ali opet sad je na meni da radim i da dajem još više. I sigurno da moram dati puno više da bi napravili nešto veliko. Jako sam sretan i mislim da možemo napraviti nešto veliko. Iako je među navijačima Rijeke popularni Breza posljednje vrijeme boravio na posudbi u talijanskoj speciji, dobro je upoznat sa nastupima Rijeke. Pratio sam, jer sam zbog Rijeke sam si uzao Max TV da mogu gledati utakmice. Ja sam rekao da li budem tu ili ne, bit ću navijač Rijeke, i tako sam se ponašao ovih godinu i pol dana kad me nije bilo. Rijeka u vrhu, Rijeka se bori za titul, to ti sigurno isto jedan izazov. Pa naravno da mi je izazov. Volio bi da s Rijekom osvojim prvenstvo jednog dana. Da li će to biti sad za 6 mjeseci ili za godinu dana, vidjet ćemo, ali nadam se da će biti što prije. I uvijek je, morate imati u sportu neke svoje ciljeve i zahtjeve da bi ih napravili, i sigurno da svaki sportaš ima neki cilj, i tako ja želim napredovati i napraviti nešto više. Usporedio je i uvjete za rad i treniranje u speciji sa onima koje ima HNK Rijeka na Rujevici. Pa u speciji su uvjeti isto ok, ne mogu reći, kamp je dobar, ali ovo što ima Rijeka, to je nešto stvarno neopisivo. Rekao sam, puno veći klubovi to nemaju. Ovo je melina za raditi, za uživati. Stvarno, igrači od sada samo mogu razmišljati o nogometu. No koja je teža, odnosno kvalitetom zahtjevnija liga? Prva hrvatska ili druga talijanska? Drugačija je situacija. Ovdje se uvijek borite za trofej. U Rijeci, kad dođete u Rijeku, znate da morate osvojiti trofej. Borite se za vrh. I drugačije, u seriji B je svaka utakmica pod nož, svaka utakmica istog ritma, istog tempa. Znači, svaka liga ima svoje prednosti i nedostatke. Za tu prvu fazu Ministarstvo turizma osiguralo je nepovratnih 1,5 milijuna kuna, dok ostalo pokriva proračun grada. Prva faza podrazumijeva uređenje dijela obale, odnosno izgradnju 3 stabilizacijska pera sa školjerama, čime će se zaštititi plaža od jakih morskih struja, zatim pošljunčavanje, a uredit će se i šetnica te sva pripadajuća infrastruktura. Znači, uređenje
Plaže Hidrobaza je jedan veliki projekat koji predviđa uređenje nekakvih 9000 kvadrata. To je jedan dosta zahtjevan projekat i njegova procijenjena vrijednost ukupnog projekta je preko 15 milijuna kuna, tako da smo mi već u samoj projektnoj dokumentaciji to uređenje podijelili u više faza. Za sad, kao što sam rekla, je u tijeku su radovi na prvoj fazi za koje smo dobili 1,5 milijuna nepovratnih sredstava od strane Ministarstva turizma. U preostalom dijelu trebali bi se urediti brojni sadržaji. To bi trebalo postati jedan prostor za građane grada Pule, ne samo za turiste, u kojem će se biti brojni sportski sadržaji, znači biti će igrališta za odbojku na pijesku, košarkaška igrališta, dječja igrališta, piknik zona, ugostiteljskih objekata i kompletna infrastruktura koja pripada tim objektima. Prva faza projekta, čiji je izvođač radova pulska tvrtka Cesta, trebala bi biti gotova do svibnja ove godine, što znači da bi građani mogli početi koristiti uređenu plažu već idućeg ljeta. Cijeli je projekt podijeljen u 7 faza, a kako će ići dinamika budućih radova ovisit će o proračunskim sredstvima grada te eventualnim novim potporama Ministarstva turizma. Inače, Hidrobaza je nekadašnja vojna zona na sjeveru Pulskog zaljeva koja ima izniman turistički potencijal, ali koja je već godinama u zapuštenom i ruševnom stanju. A ovih su dana krenuli radovi na izgradnji pješačkog mosta u Valbandonu, što je jedan od kapitalnih projekata općine Fažana, koji se gradi uz postojeći Valbandonski most preko kojeg se odvija cestovni promet i preko kojeg nije omogućeno nesmetano kretanje pješaka, u prvom redu mještana naselja Valbandon, koje do Fažane moraju obilaznim putem. Ovdje na ovom mostu nije bilo pješačkog prijelaza, znači veliki problem za sve pješake, a i znamo da se ovdje unazad 20 godina desilo 10 smrtnih slučajeva, bilo veliki problem je bio. Znači nakon jedna godinu dana usaglašavanja gdje će se taj pješački most koji je zapravo do ovog mosta napraviti, mi smo napokon dobili sve moguće dozvole. Uspjeli smo to realizirati preko javne nabave. A inače, sama karakteristika ovog mosta, pješačkog mosta, je da se on na 3 stupa se naslanja i 2 potpornjaka. On je 40 metara dužine, 3 metra je širine i 3 metra je udaljen od postojećeg mosta. Nadamo se da će sa ovim načinom i kroz razvoj turizma, i zbog sigurnosti pješaka, i zbog sigurnosti zapravo kompletnog prometa, riješiti se taj jedan prometni, ja kažem, pješački čep koji je bio od velikog, velikog značaja za ovaj dio naselja Valbandona. Zbog njegove širine mostom će biti omogućeno i kretanje biciklista rekreativaca. Što se tiče same konstrukcije mosta, razmatrale su se 3 mogućnosti da on bude drven, metalan ili betonski, a betonska konstrukcija pokazala se najprihvatljivijom. Novi pješački most nadovezat će se na postojeću šetnicu koja u Skambi Village i glavnu prometnicu vodi do Fažane, do koje će mještani Valbandona moći sigurnije i brže dolaziti. Nakon provedbe javnog natječaja, kao najpovoljniji izvođač radova, odabrana je pulska tvrtka Capelotto Beton. Vrijednost investicije je 1,5 milijuna kuna, a rok izvođenja radova je sredina svibnja. Dio profesionalnih kazališta unutar kuće ili na drugoj lokaciji ima svoje stalne scene, tako da je uz 98 profesionalnih kazališta radilo i 11 stalnih scena. Od 29 profesionalnih kazališta za djecu, 8 je lutkarskih, a u protekloj sezoni radilo je i 57 amaterskih kazališta. Izvedeno je ukupno 11.340 predstava, koje je pogledalo 1.928.015 posjetitelja. Prema istim podacima Zavoda za statistiku Republike Hrvatske, profesionalna kazališta izvela su u prosjeku 60 predstava, a pogledalo ih je 199 posjetitelja. U svim kazalištima izvedeno je dakle 1381 djelo, od čega su 863, odnosno 62,5% bila djela domaćih autora. O tome da su kazališne predstave sve posjećenije i u Istri, kazala nam je ravnateljica Istarskog narodnog kazališta, koja napominje da bi obzirom na veličinu i broj zaposlenih te broj stanovnika Pule, brojke za pulski INK bile još povoljnije.
Što se tiče posjećenosti predstava na velikoj dvorani, na velikoj sceni, zapravo u velikoj dvorani, postotak popunjenosti ide preko 50%, što znači preko 300 do 350 posjetitelja prosječno po predstavi. Zatim na maloj sceni posjećenost je još i veća, popunjenost zapravo to je oko 90%, što znači oko 150 do 180 posjetitelja po izvedbi. Mi smo u tom promatranom statističkom periodu imali 96 izvedbi vlastitih predstava, predstava iz vlastite produkcije, što je za, opet ponavljam, za kazalište koje ima samo 18 zaposlenih, iznimno velika brojka, kao i broj posjetitelja na tim dramskim programima koji se kreće oko 30 tisuća. Sveukupan broj posjetitelja na svim programima Istarskog narodnog kazališta u 2015. godini, pa sad govorim za cijelu godinu, kalendarsku, je u odnosu na 2014. veći za 15%. Treba reći, kako napominje ravnateljica, da je postotak prodaje online ulaznica povećan za 400%, a i za zadnju predstavu koja je odigrana prošle subote preko interneta je prodano 50% ulaznica. Za sutra je najavljeno gostovanje kazališta Mala scena iz Zagreba sa predstavom Leticija i Ljublist sa Vitomirom Lončar u glavnoj ulozi. Porast broja posjetitelja bilježi i sve popularniji Teatar Naranča. 2015. godini imali smo povećani broj predstava i gledatelja, što znači stvarno ide u prilog ovoj statistici, znači da stvarno se povećao broj gledatelja. Mi smo u protekloj godini odigrali 124 predstave, od toga 4 su bila gostovanja. Dakle, 120 vlastitih produkcija smo odigrali na području Pule i cijele Istarske županije, što je pogledalo sveukupno oko 24 tisuće gledatelja. Igrali smo u Puli, u našoj stalnoj dvorani, u Puli na gostovanjima, te u Istri, u Rovinju, u Umagu, u Novigradu, tako da stvarno, eto, trudimo se i dalje ostvariti naš cilj, a to je da stvarno postanemo jedno od prepoznatljivih kazališta što u Puli, što u regiji. Prema istim podacima, komedije su privukle više gledatelja nego drame, a baleti su bili posjećeniji od opera. Dječje predstave zabilježile su nešto više od 510 tisuća gledatelja, a lutkarske 306 tisuća. Evo nekoliko riječi o vremenu. Na području Kvarnera danas prevladava umjereno do pretežno vedro vrijeme. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Rijeci 14, Malinska, Rab, Mali Lošinj i Senj 15 stupnjeva Celzijusa, tlak zraka 1002,1 hektopaskala, vlažnost 59%, puše slab sjeverozapadni vjetar. I do kraja dana vrijeme bez promjene, pretežno vedro. Temperature zraka uvečer 13 i tijekom noći do 10 stupnjeva. Srijeda u prvom dijelu dana promjenjivo oblačno, uz mogućnost za slabu kišu. Najviše dnevne vrijednosti temperature zraka do 15, uvečer 8. Tijekom noći neće prelaziti 6 stupnjeva. U četvrtak promjenjivo vrijeme, ujutro još moguća i slaba kiša, kasnije će uslijediti razvedravanje. Prema večeri jugozapadnjak u okretanju na sjeverozapadni vjetar.